ova nagrada dodijeljena je za akciju gašenja požara na jahti prilikom koje je došlo i do eksplozije u kojoj su ozlijeđena tri vatrogasca na mjesto događaja prva je stigla javna vatrogasna postreba dubrovačko primorje slano no na susreću sreću naišli su na prepreku koja ih je zaustavila u daljnjem gašenju koje se moglo pokazati kobnim. i onda kako smo mi izašli s broda vidi se što se događa sope, sa svih strana broda nastavili gašenje i u tom trenutku je došlo do eksplozije u kojem je evo mene dvojica kolega nać znači, jedan je teže jedan lakše i ja sam najmanje zato što sam upao u more to se na meni ohladilo ajmo reći donekle uh -huh. tako da sam najmanje najmanju dobio onaj, opekline Županija nastoji uvijek biti pri ruci vatrogascima i pomoći na svaki način. Brod za intervencije na moru upravo je ono što je potrebno. Istaknuto je i ovom prigodom. Jedino ovako zajedništvo možemo rješavati probleme, jer ni ovaj brod se ne bi ugasio jedan, nego smo bile šest postrojbi na raznim dijelovima radilo. Tako još kad dođu u pet mjesecu u Gradski, kad se to spoje, ta dva broda mislim da ćemo biti brži i to je nešto najvažnije. I zato evo, Županija je to prepoznala i stvarno im hvala na ovom prepoznavanju za ovaj brod i sigurno, sigurno će biti brži, a to je važno na moru. Čovjek je ključ uspjeha i bez obzira kakva je oprema u pitanju, ako čovjek nije na mjestu, rezultata nema. Intervencija je bila vrlo zahtjevna, vrlo opasna. Vidjeli smo da su tri vatrogasca pretrpila i ozljede i gotovo da su bili u životnoj opasnosti u tom času. No, pokazalo se da to zajedništvo vatrogasaca i njihova obučenost, opremljenost je jamstvo da, da smo sigurni od od požara, ne da, da ćemo ih izbjeći jer se oni uvijek događaju, ali da ćemo otkloniti posljedice za ljude i za, i za imovinu. Ovakvo priznanje od velikog je značaja i sakno je zapovjednik Stjepan Simović te dodao kako je sve više intervencija koje su složene, pa se na edukaciji radi na svakodnevnoj bazi. U akciji je sudjelovalo 46 dobrovoljnih vatrogasnih društava, šest profesionalnih vatrogasnih postrebi i tri vatrogasne postrebe u gospodarstvu.